Na radionici u Mostaru 35 polaznika iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Crne Gore, Italije i Grčke razrađuju projektne ideje za Interreg Adrion program prekogranične suradnje. Pripremaju se za dva programa Pametna regija i Povezana regija za koje se poziv za prijavu otvara u travnju ove godine. Poslušajmo izjave. Ja vjerujem da ćemo ipak uspjeti nekoliko dobrih ideja ovdje iznjediti i krenuti s našim partnerima iz komora Jadransko-jonske inicijative prema tom pozivu, adekvatno se prijaviti i povući što više sredstava. Naravno da je nama cilj u Hrvatskoj gospodarskoj komori povezati što više čimbenika kako bi mogli provući što više sredstava. Posebice s time je zanimljivo što smo mi članica EU i postoji veliki broj projekata upravo koje su namijenjene za članice komora koje nisu u sastavu EU. Ovaj projekt namijenjen je članovima foruma gospodarskih komora Jadransko-jonske regije. Za ovaj projekt osigurano je oko 1 milijun eura bespovratnih sredstava, a uz rok provedbe projekta od 24 mjeseca. Studio.